Je li da li vi među ovim kandidatima kao saborski zastupnik vidite nekoga za koga biste vi digli ruku za glavnog državnog odvjetnika? Ne. I Domovinski pokret neće dići ruku ni za jednog kandidata. Ukazao sam to i prije 10 dana kad sam došao kaznenu prijavu u DORH i rekao sam ovakav prvo izbor državnog odvjetnika gdje ga bira politika, gdje ga bira većina, znači mora biti podložan politici. Točka, amen. Znači Domovinski pokret u tome neće učestvovati. Drugo, svi bivši glavni državni odvjetnici su vam pomoćnici, spušteni su samo jednu stepenicu niže. I vi imate zagušenje DORH-a gdje zapravo svako kad je bio državni odvjetnik doveo je svoje ljude. Kad je on spušten na stepenicu niže, ostali su mu ljudi njegovi odani. I vi u DORH-u zapravo imate paralizu sustava. To jedino kad bi politika, da bi se prvo birao glavni državni odvjetnik na drugačiji način, kako izborima, glasanjem, ali ne u Saboru, naravno, da predstavi program i onda da ima odrešene ruke da on posloži DORH onako kako on svoj program predstavi. To bi bilo učinkovito. Ovako možete staviti bilo koga, najboljeg pravnika na svijetu, sa ovakvom postavom kojega čeka u DORH-u neće moći napraviti ništa.